Što kad bi svatko od nas imao mogućnost živjeti u potpuno drugačijoj stvarnosti? Što kad bi ti mogao promijeniti svijet, kakav bi on bio? Što kad znanost ne bi služila privatnim interesima, kakve bi tehnologije svi već imali? Kako bi se svijet promijenio? Jesi li ikada razmišljao o tome? Dobrodošao u stvarni svijet. Kreativno društvo je svijet u kojem sve služi poboljšanju tvojega života. Svake minute u kreativnom društvu imat ćeš pristup replikatorima materije za besplatno stvaranje odjeće i hrane. Dobar tek. Besplatno obrazovanje bilo gdje u svijetu. Prostrano besplatno stanovanje pravom rođenju. U kreativnom društvu bit će ti dostupni besplatna zdravstvena skrb visoke kvalitete. Kapsula za regeneraciju tijela u svakom domu. Vaše tijelo je potpuno obnovljeno. Siguran prijevoz i jedinstveni sigurnosni sustavi posvuda. Pripada ti zajamčeni temeljni dohodak od $10,000 mjesečno. Ovo će te istinski osloboditi. Rad 4 sata dnevno, 4 dana u tjednu, plaćeni godišnji odmor 2 mjeseca godišnje. Besplatna putovanja po cijelom svijetu. Zanimljiv i bogat život. U kreativnom društvu sve ovo bit će dostupno svakom čovjeku. Jesi li se ikad zapitao zašto ti živiš u ovakvom svijetu? Pravo na život u kreativnom društvu je tvoje. Zato što si čovjek. Zaslužuješ najbolje. Ne dopusti da ti se oduzme tvoja budućnost. Uključi novu stvarnost. Ove jeseni, 12. studenoga, na svim društvenim mrežama i na raznim medijskim platformama s prijevodom na 150 jezika. Od glavnog projekta čovječanstva, Međunarodni forum, Globalna kriza, naš spas je u jedinstvu. Pridruži se